u venule Katarinčice. Meško je brzo išao niz stepenice. Pričinilo mu se da su se vrata na sobe otvorila, pa na posljednjoj stepenici stade i osluhne. Čuje korake kao da se netko za njim šulja, no on mirno izađe kroz mala vrata u dvorište. Na tome su mjestu dva zida stvarala uzak kut. Meška svlada znati želja da sazna tko je pošao za njim i uvuče se u zaklon da vidi tko će izaći nije dugo čekao. Na malim vratima pojavila se žena u tamnoj kabanici, dok je glavu vezala rupcem. Njezin stas naličio je barunici, ali po hodanju i kretnjama nije mogao razabrati je li ona ili nije. Takve kabanice nije još nikada vidio kod barunice. Gledao je za njom iz svoga skloništa i primijetio kako se ogledava na sve strane i kako je prišla željeznim vratima što vode u podrum. Meško sagne glavu tako da je mogao razabrati kako je žena otvorila ključem vrata. Odlučio je da pođe za njom. Žena, međutim, nestade iza vrata. Meško je pritrčao i pokušao ih otvoriti, ali su bila zaključana. To ga iznenadi. Prislonio je uho na metalnu ploču, ali ništa nije čuo. Posvuda je bila tišina kao na pustom groblju. Meško se htjede najprije uvjeriti je li barunica još gore, Ponovno se popeo u prvi kat, pokucao na vrata spavaće sobe, ali se nitko nije javljao. Ušao je, soba je bila prazna. Razgledao je sve prostorije, ali nigdje nije bilo nikoga. Bilo je očito da je ona žena u kabanici barunica. Meško više nije razmišljao nego siđe i izađe na ulicu. Krenuo je ravna prema mlinovima i zaustavio se kod matijaka. U kući je bilo tamno. Meško pokuca na prozor. Ja sam, majstore, tvoj prijatelj Meško. Otvori mi. U sobi se zapali uljanica, ubraviš kljocnu ključ. Vrata se otvore i Meško uđe u mlin. Što je, gospodine Grofe? Kakva vas je sila dovela ovamo u to doba? Majstore, reče Meško gotovo šaptom, uvijek sam vas cijenio kao poštenoga čovjeka. Možete li mi učiniti jednu uslugu? Neće biti badava. Vama ću učiniti sve što god zaželite. Vi se bavite i bravarskim poslom. Nekoć sam bio bravar. Treba mi jedan ključ. Da li biste ga mogli napraviti? Drage volje, obucite se i pođite za mnom. Ali, prijatelju, o tome ne smije nitko ništa saznati. Kako vi to želite, da ću se ispržiti jezik, ali neću nikome reći ni riječi. Matijak se odjene i pođoše prema Griču, ravno u Baruničin dvorec. Meško otvori dvorišna vrata i kada se uvjerio da nema nigde nikoga, zovne Matijaka. Obojica su se došuljala do željeznih vrata. Evo, majstore, htio bih imati ključ od ovih vrata, šapne Meško. Okruživala ih je gusta tama, ali je Meško osjećao da ga mlinar čudno gleda. Možete li uzeti otisak zbrave? Kada vi to želite, učinit ću što kažete. Meško se povukao dublje u dvorište da čuva stražu. Matijak je uzeo otisak i obojice izađoše iz vrta. Tek kada su bili podalje od kuće, progovori Matijak. Oprostite, kada ste mi već povjerili takav posao, reći ću vam što ja o tome znam. Ja sam već čuo za ta vrata. Kažu da su dolje nekakve sjajne prostorije u kojima se gospoda sastaju na zabave da ih nitko ne čuje. Tko ti je to kazao? Kakva gospoda? Ne znam, ali tako mi je rekla Ana. Ona je sobarica kod gospođe Barunice. Ona je, znate, zaručnica moga nečaka i pričala nam je da Barunica često odlazi kroz ta vrata i vraća se tek ujutro ili čak za nekoliko dana. Hm, to su bajke, dragi majstore. Ne znam, ali djevojka ne običava lagati. Oprostite što tako govorimo o barunici. Često se govori koješta, no, ne biste li vi tu Anu poslali malo k meni? Ja, valjda nećete djevojku zbog toga pozivati na red. Ona to nije pričala zbog zlobe. Ne, dragi Matijak, evo vam ruke da joj neću reći zle riječi. Naprotiv, nagradit ću je, bude iskrena. Želim nešto ispitati, a vi ćete mi biti saveznik. Nagradit ću vas bogato. Gospodine, vi ste drugčiji nego drugi grofovi i to me začuđuje za vašu bih milost skočio u vodu i u vatru. A kako su drugi purgari? Umirili se jesu, ali oprostite što ću vam reći istinu. Velikaše mrze. Za sve je to kriv, mladi gvardijan. Ne prođe ni jedna propovjeda da ne govori protiv velikaša. Meni se čini da nije pravi kršćanin tko tako mrzi čovjeka. Da on se mrzi, to je očito. Ludi svijet pomamio se za njegovim propovjedima. Propovijedati se može vrlo lijepo, ali živjeti vrlo griješno. Tako je, gospodine, tako mislim i ja. Taj mladi Zelmo nalikuje mi na đavla. Laku noć, majstore. Sutra mi pošaljite Anu, a do večeri dovršite ključ i donesite ga. Hoću, gospodine. Meško pruži Matijaku ruku, srdečno se oprosti i ode kući. Kuća je Mešku bila pusta. Još u podne bile u tim odajama s njime ona. Sjedila je kraj njega i svirala na glasoviru. On je sjedio u kutu i promatrao krišom njezino tijelo u muškom odijelu. Drage i lijepe modre oči, pune topline, dobrote i plemenitosti. Sada je nema. Ne zna gdje je. Nestala je kao da su otali razbojnici. Da su bar razbojnici, on bi ih stigao i poubijao. Ponovno bi je doveo u ove sobe da je čuva i pazi kao druga i prijatelja. Meško je nemirno lutao sobama. Toliku bol nije osjetio ni one večeri u Tragošćanu kada je mislio da je truplo što ga je našao pod gradom tijelo njegova prijatelja Stanka. Sada ga nestanak još jače boli. Tada su se oči orosile suzama. Sada bi mahnitao, razbijao, ubijao bi! Mučio bi tu groznu zlotvorku koja ga je držala uza se prikovanog tako dugo, a sada mu je otela biće bez kojega mu se život čini opustim. Sada je tek Mešku uvidio koliko ljubi tu nježnu djevojku koja nije ljepotica kao Katarina, ali ga je svaka misa na nju ispunjavala čežnjom. Za baronicu je osjećao nešto kada je bio blizu nje. Za tim djevojčetom mahnito čezne upravo kada je nestala. Meška nešto stegne u grlo. Naje volio bi viknuti njezino ime da ga makar sam sluša kada ne može čuti njezin glas. U takvim mislima prišao ormaru, otvorio jedan pretinac, izvadio malu kutiju i otvorio je. U kutiji su bile osušene bijele katarinčice. Meško se zagledao u to uvelo cvijeće. Sjetio se slike žene u bjelini. Ona se sagnula k njemu i utisnula mu na čelo cijelov. Kada je osjetio dodir usta, trgnuo se. Kako su mila i topla bila ta usta. Da, još se dobro sjeća. Taj cijelov bio je nezaboravan. Nestajao iz pameti samo kada je mislio da je ta žena bila ružica. Meško obaspe uvenulo cvijeće poljupcima kao mladić što cijeliva ružu koju mu je dobacila voljena djevojka. Sutradan je Meško stajao kre prozora i nepomično gledao u vrt. Kada je zazvonilo kućno zvonce, javila se neka luda nada da je došla ona. Srce je kucalo silovito kao da će uteći iz grudi. Meško požuri u hodnik. Stepenicama se uspinjao grof bavao. Meško se gotovo narugao svojoj ispraznoj nadi i pošao susret prijatelju. Što te to tako rano nosi k meni? Jesi li čuo što se dogodilo? Što? upita Meško drhtavim glasom pobjegao je razbojnik kojega smo uhvatili na židovskom brijegu. Kada je pobjegao? Žigrović kaže da ga nema u zatvoru. Našli su polomljene rešatke. To nije moguće. Rešatke se ne mogu polomiti da ne bi čuli panduri, straže. Imam još jednu novost. Mešku ponovno jače zakuca srce. Svaka novost plašila ga i zanimala, jer se nadao da će čuti koju riječ o njoj. Danas je bila kod mene ona žena što smo je uhvatili s razbojnicima. Tražila je tebe. Doveo sam je. Čeka dolje. Domaćin odmah naloži sluzi da dovede djevojku. Elvira je ušla u sobu u ženskim haljinama, u toplom zobuncu i skrzanom kapom na glavi. Dobro jutro, nasmiješila se Mešku. Vi ste me zaboravili? Nisam, draga moja, ali sam imao mnogo posla i brige. Znam, znam, vi imate lijepu zaručnicu, a to je velika briga. No, moglo se dogoditi da vaša zaručnica postane udovica prije na no što se vjenčate. Upravo si. Ti si mi pomogla da spasim život i obećao sam ti nagradu. Mislim da je život tako lijepog i junačkog muškarca kao što ste vi vrijedan jedne kuće i malo zemlje. Nemoj tako izmamljivati nagradu, to je suvišno. Što sam obećao, to ćeš dobiti, u Zagorju imam lijep mali dvorac za koje nitko ne brine, ni ja ni moji upravitelji. Neka bude tvoji. Zahvaljujem, gospodine Grofe. Do sada sam uvijek vodila kuću drugima, sada ću je voditi za sebe. Ništa nisam toliko željela kao to da imam svoje malo gospodarstvo. Reći ću upravitelju da to s tobom uredi. Zar su te istom sada pustili na slobodu? Ne, pustili su me onoga dana kada i mojega gospodina Klemenčića, Njega su pustili. Upita Meško, zatomivši uzbuđenje. Da, nasmije se Elvira. Kada je čovjeku sudac prijatelj, lako mu je. Kome je sudac prijatelj? Mojem bivšem gospodaru. Baš su se dobro složili. Znate, gospodine, odlučila sam pobjeći iz zatvora i sprijateljila sam se s jednim pisarom koji često prolazi u mojega prozora. Razgovarali smo kroz rešetke. Jednoga dana obećala sam mu sastanak. On je češće zamjenjivao pandura i odveo me u svoju sobu. Dok sam ga čekala, čula sam kako u susjednoj prostoriji netko razgovara. Prisluškivala sam i čula sam sve. Razgovarali su kao znanci. Sudac mu je da pače doni od njegove kuće odijelo. Iz zatvora je izašao kao gospodin. Tako sam bar razabrala prema razgovoru koji sam slušala kroz ključanicu. Kako je sudac nazivao svoga znanca? Govorio mu je vi, a dva put mu je rekao vaša milosti. Meško i Pavao su se pogledali. Toga dana pustili su mene i onoga drugog razbojnika. Djevojčino pripovjedanje zaprepastilo i Meška i Pavla. Ispitali su još neke pojedinosti. Zatim Meško dade Elviri novaca i zapovjedio da šuti o svemu što je pričala. Što kažeš na to? upita meško prijatelja Pavla. Lopov je suca podkupio. Ali tko bi mogao biti taj čovjek kojemu je sudac dva put rekao vaša milosti? Neki otmjeni gospodin. Pava ustade da se oprosti. Pavle, ostani još trenutak. Želio bi s tobom ozbiljno porazgovarati o još jednoj stvari. Pavao se smrkne i odgovori samo prestrašenim pogledom. Ne boj se, Pavle, neću te pozivati na red. Mi smo se jednom morali pobiti, ali tebi se dogodila nesreća i bio si prije toga ranjen. Kada sam te jednom posjetio, molio si me da odgodim ženitbu s barunicom Lehotskom, ali mi do danas nisi rekao ni riječi o tome zašto, premda si mi to obećao. Jurica, kad bi ti znao koliko mi bola zadaju tvoje riječi, ne pitaj me radije ništa o tome. Bio sam tada slab. Nećeš govoriti o tome? Ali ja volim drugu i neću se vjenčati s Katarinom. Pavao se začudio. Jurica, što se s tobom zbilo? To je nevjerojatno. A ipak je tako. Čuj me, Pavle. Bili smo dobri prijatelji sve dok nije među nama došlo do razmirica zbog nje. Budi iskren i reci, možeš li mi pomoći da se barunice oslobodim? Želiš se osloboditi? Jest. Život jedne djevojke visi o niti barunica je saznala da ljubim drugu i odstranila je tu djevojku ali ne znam kamo vratit će je jedino ako se s njom vjenčam dovest će je prije vjenčanja moram tada nešto učiniti da se svatovi razbiju želim barunici reći u lice koliko je zla učinila meni drugima treba spasiti djevojku govoriš ozbiljno časne mi riječi dragi moj jurica kad bi znao kako su mi vezane ruke znam izmamila od tebe obiteljski prsten. Mnogo više. Zakleo sam se. Zakletva je tako strašna da me groza hvata kada se sjetim. Ona mi je govorila zakletu u riječ i ja sam je prihvatio. Ona je sama prokleta. Ne budi dijete. Ti si se sastajao s njom u viteškoj dvorani u Trakošćanu. Pavao obori glavu. U lovačkom dvorcu ona je zalazila u tvoju sobu, i one večeri kada su dvorac napali kmetovi, bile je kod tebe. Jednoga dana izjašila je s tobom i grlili ste se u lovačkom skloništu. U Varaždinu sam te našao na koljenima pred barunicom. Zaklinjao si da ne pođe za mene. Tko ti je to sve rekao? Klikne iznenađeno pavao. Saznao sam iz zraka. Čovjek sumnja i pripazi. Sumnja ga vodi dalje. Na kraju dođe do njemoga priznanja kakvo je bilo i tvoje. Nema jurica ja nisam ništa priznao jesi bila bi djetinjasto da se sada izvinjavaš reci mi pavle kako je došlo do toga da si pao njezine mreže meni možeš sve iskreno ispričati prijatelji smo i bili smo jedan drugome iskreni jurica ja sam nesretan čovjek zajeca pavao ja još uvijek želim strast me zaluđuje kako se to dogodilo Primijetili smo da netko krade u viteškoj dvorani dragocjenosti, što se kod nas nikada nije dogodilo. Odlučio sam da otkrijem kradljivca i svake sam ga noći čekao u dvorani. Jedan noći u tami se nešto zabijelilo. Stani, poviknuo sam. No tada mi se baci oko vrata žena odjevena u bijelo i zagrnuta bijelim rupcem. Privukao sam je k prozoru i strgnuo je rubac. Na mjesečini sam ugledao lice barunice Katarine. Ti znaš da sam se oduševljavao i da sam bio zaljubljen u nju prije no što sam je vidio. Zastidjela se što sam je našao u dvorani. Rekla mi je da je došla u dvoranu kako bi mogla cjelivati bar moju sliku kada već ne može mene koji ne primjećujem njezinu ljubav. To ti je rekla. Reče Meško, u isti se tren sjeti kako mu je Stanka pričala da je vidjela ženu koja je krala nakid. Da nije ona bila taj kradljivac. Mešku se iz početka činilo ružnim što se bavi takvim mislima, ali ih se nije mogao osloboditi. Kada se zaručila s tobom, bio sam lud od žalosti, nastavi Pavao. Rekla mi je tada da se mora udati za tebe jer ti je zadala riječ. Tvrdila je da ti dugo je zahvalnost što si se brinuo za nju i za stanka kada su ostali bez novaca. Rekla je da vezu s tobom neće raskinuti, ali mene će uvijek voljeti. Svaćaš li sada kako sam trpio, ona se udaje za drugoga, a ja ne mogu ništa učiniti. Ne mogu je uzeti jer mi je tek 19 godina. Počeo sam te mrziti. U razgovoru sam ti često i pokazivao tu mržnju. Sjećaš li se onoga dana kada si me našao kod nje? Na stepenicama sam te uvrijedio. Jurica, oprosti. One večeri kada sam vidio da k njoj dolazi sudac Žigrović, vratio sam se našem prijateljstvu. Htio sam te spasiti od nje, Htio sam ti sve reći, no bilo mi je teško i izbjegavao sam te. Nisam znao da je više ne ljubiš. Spašen sam, Pavle. A ti, siromašni moj prijatelju, dovoljno si trpio, reče Meško sučutno. Kako se dogodilo da je ti više ne ljubiš? To je odviše zamršeno, dragi moji. O tome ću ti pričati drugi put. Sada mi reci, hoćeš li mi pomoći da spasim život djevojci koju ljubim, kao što nikoga još nisam ljubio? Hoću, Jurica. U četvrtak ću se vjenčati s Katarinom. Naravno, samo prividno. Ona će tada dovesti moju djevojku. Toga trenutka nas ćemo je dvojica raskrinkati. Reci mi, poznaješ li dragocjenosti što su ukradene u vašoj riznici? Sve. Zašto me to pitaš? Pokušat ću naći kradljivca. Ja još uvijek držim da je kradljivac bio stanko. Ne govori ludosti, Pavle. Moja stanka to nije učinila. Pavao pogleda Meška kao da ga drži ludim. Meško oda tajnu. Pavao se snebivao čuda dok mu je Meško sa žarom priča o djevojci. Jurica, žao mi je što te moram rastužiti, reče na kraju objašnjavanja Pavao. Ali bojim se da je ona stanka ubila. Reći ću ti nešto što ne znaš. Barunica je svoga tobožnjeg nečaka upravo smrtno mrzila. Ona mi je utuvila u glavu da je stanku krao. Ona mi je rekla da ga izbacim iz trakošćana, Vjerovao sam joj i činio sam što mi je savjetovala. Sada svačam njezinu mržnju prema stanku. Ona je bila njezina suparnica. Kada je sluga donio zajutrak, prijatelji su nastavili razgovor. Međutim, tek što su počeli jesti, s ulice se začula buka i vika. Požurili su prozoru. Na ulici su se komešali ljudi. Dok su četiri pandura nosila na nosiljkama pokrivenoga čovjeka, purgari su uzbuđeno o nečemu raspravljali. Što se događa, upita Meško još kako je upravo ušao u sobu. Vaša milosti, prestrašenim će glasom sluga. Dogodila se nesreća. Kakva nesreća, upita Pavao. Pod krvavim mostom nađen je mrtvac. Opet! Tko je? Barun Vojnić. Vojnić! kliknuše oba velikaša. Rekao sam ti, Jurica, da to neće prestati. Eto, nismo ni mjesec dana u Zagrebu i već je počela nova hajka. Tobožnji je Klemečić na slobodi i ponovno se javlja. Meško i Pavao potrče na ulicu. Oko nosiljke natiskivalo se mnoštvo. Zaustavili su nosače. je smrtvaca modar plašt i ugledaše lice baruna Vojnića. Na grudima se bijelila pergamena, na njemu tri križa i napis osvetnika. Smrknuta čela promatrao je Meško plašt kojim je mrtvac bio pokriven. Taj plašt on je sam spremio u svojoj kući. Kako je dospio ovamo? Pokrivši ponovno Barunovo lice, Meško pohiti kući. Tražio je plašt, ali ga nije našao. Pitao je slugu zna li on što god o tome. Vaša milosti, odvrati Joško. Vi ste sami poslali po taj plašt. Ja? Nikada! Kada ste otputovali Varždin, došao je meni neki kmet i rekao mi da želite da vam se pošalje modri plašt. Premetnuo sam cijelu kuću dok sam ga našao. Kmet ga je odnio za vama. Rekao je da ste se zaustavili negdje kraj šume i da ga čekate. To nije istina. Netko te prevario. Meško je pitao slugu kako je taj čovjek izgledao. Zatim je pošao ružici da je tješi što je izgubila oca. Našao je u plaću i očaju. Profesor, da više nemam nikoga na svijetu, rekla je baronesa kada je ušao u sobu. Ne griješite, ružice. Jedan je čovjek htio zbog vas umreti. Ne govorite mi o njemu. On se može odmah oženiti. S kime? Još uvijek ljubi samo vas. A koga je ljubio prije? Jadni moj otac. Baroneso, vi ste izrekli strašnu sumnju. Rekla sam istinu sada kada mi je stradao otac mogu vam reći sve kada sam se osvijestila od ljubavi prema stanku vratila sam se otenfelsu htjela sam mu već sve to priznati kada mi je netko otkrio da je imao ljubavne odnose s mojom majkom tada se u meni dogodio strašan preokret zamrzila sam cijeli svijet nije mi više bilo ni do mene ni do drugih ljudi svejedno mi je što ljudi misle o meni odlazim odavde ružice Najprije razmislite što ćete učiniti. Ne vjerujem u Otenfalsovu krivnju. Đuro je pošten. On se sa mnom zaručio samo zato što ga je otac zatekao s majkom. Tko vam je to rekao? Ona sama, moja majka. Meško tome nije mogao protusloviti. Ako joj je zaista sama rekla, istina je. No bilo je dokaza da je Đuro ružicu zaista volio. Ako vas nije volio, Zašto je onaj noći htio pucati u vas i zašto je pucao u sebe? Bilo ga je sramo što sam ga ostavila i ništa više. Ozbiljno vam kažem, nijednoga trenutka neću više ostati u ovoj kući. Molim vas, ružice, iskažite mi jednu ljubav. Ne ostavite kuću svoje majke prije no što još jednom razgovarate sa mnom. Ali to mora biti još danas, jer ne mogu udisati zrak koji me podsjeća na tu groznu prijevaru. Meško je izašao iz sobe da potraži Otanfelsa. Nije ga našao. U kući je vladala uzbuđenost. Služinčad je trčala bezglavo ovamo onamo. U kuću navališe zaplakane žene da ružici i njezinoj majici iskažu sućut. Tada Mešku javi sluga da ga kod kuće čekaju gospoda i morao je otići.